Evo, vi ste posjetili Brazilian Jiu-Jitsu klub Triangle. Da pogledate kako djeca, dakle natjecateljski kadar ovoga kluba, ima jedan trening i priprema se za nadolazeće prvenstvo Hrvatske koje će se evo po sedmi puta održati u Đakovu 22. ožujka. Evo, u Đakovu, mi smo domaćini i svaki puta smo mi domaćini. Mi smo unazad 4 godine evo ovdje, nažalost evo nismo uspjeli dobiti termina u gradskim sportskim dvoranama. Mi razumijemo problem i to da ima puno dvoranskih klubova u gradu Đakovu i to je lijepo. Oni naravno imaju prioritet i imali su i prigodom dodjele dvorana i termina u dvoranama prioritet ispred nas, dakle nije tu nikakav problem. Međutim, nas muči ono što smo mi praktički jedini dvoranski klub u Đakovu koji nije u sustavu financiranja zajednice športskih udruga grada Đakova kada je riječ o financiranju treninga u dvoranama. Dakle, evo, mi sami se snalazimo dobrovoljnim prilozima, naknadama od djece, roditelja i tako dalje, da bi mogli evo financirati korištenje ove dvorane. Dakle, mi smo se snašli kad smo vidjeli da ne možemo dobiti termine u gradskim dvoranama. Mi smo se evo morali snaći na neki način i 2 godine smo zapravo i u podrumu jednom u gradu trenirali, to je nekih bilo 60-70 kvadrata i tada smo bili uspješni kao i sada. Evo, ukazala nam se prigoda doći u ovaj, vidite, izvanredan prostor i ovo je jedan od, ne biste vjerovali, ali jedan od najljepših prostora u Hrvatskoj. Međutim, evo, samo financiranje je u pitanju i onda evo dosta teško, pogotovo sad kad su zimski mjeseci, onda evo i režije su nam jako velike i evo jedva sklapamo kraj s krajem, jel? Dvorana je predivna, dvorana je jako dobro opremljena. Je, ja bih se evo želio zahvaliti i gradonačelniku što nam je svojedobno osigurao evo i nabavku određenih rekvizita za treninge. Evo, grad nam iziđe u susret i sufinanciranju odlaske na neko natjecanje. Nije to ono što bi nama bilo dovoljno, tako da evo opet sve padne na leđa roditelja, evo i mene kao trenera i evo trenera Davora Počijaka također koji sada radi sa natjecateljskim kadrom. Dakle, evo na neki način sufinanciramo evo odlaske na natjecanja, a naš klub zapravo bez natjecanja i ne može živjeti. Mi se na taj način dokazujemo. Dakle, nismo ovdje rekreativno, djeca ne treniraju da bi evo negdje na nekim priredbama demonstrirala pa kao u cirkusu, nego mi smo baš isključivo borci i treniramo borce, treniramo prvake Hrvatske, prvake Europe i svjetske prvake i stvaramo. A koliko medalja vaš klub trenutno ima? To je jako teško pitanje. Evo, ja bih evo tu bez neke lažne skromnosti spomenio samo mog sina koji je trenutno u Zagrebu. On ima negdje oko 100 medalja, samo on. A kad bi zbrojio medalje svih članova u klubu, ja vjerujem da bi to došlo do možda i preko 1000. S tim da smo evo unazad od 2006. treniramo, od 2007. se aktivno natječemo. I klub je zapravo svake godine najbolji klub u Hrvatskoj i svake godine odnesemo ili ponesemo ili zadržimo evo u Đakovu pokal za najuspješniji i najtrofejniji klub na natjecanju. Tako da evo i klub sada već ima velik broj odličja. Evo u fazi smo renoviranja malo i dvorane, uređivanja, sad ćemo i stalaže napred pa ćete drugi put kad nas posjetite imati prigode vidjeti nekih 30 pokala što je klub kao klub osvojio. Inače svako dijete kad osvoji odličje nosi sa sobom kuć. Neki klubovi to zadržavaju kod sebe u dvorani, ali to su uspomene od djece i eto njihovih roditelja, tako da mi to ne zadržavamo ovdje. Mi imamo 2 grupe trenutno. Trenutno s rekreativcima ne radimo, iako se rekreativci mogu pridružiti ovoj starijoj skupini, to je skupina djece i mladih od 10 pa nadalje godina, ali uglavnom su to djeca od 10 do 18 godina, imamo 2-3 koji su stariji. I imamo drugu grupu, to je mlađa dobna skupina od nekih 6 ili 7 godina pa do 10 godina. To su ovi početnici i ova mala djeca koja evo ne mogu pratiti ove napredne tehnike kao što recimo ovi napredni već i ovi stariji mogu. Tako smo podijeljeni i evo za trening vam trebaju kratke hlačice, kratka majica ili kimono.
I još jednostavno, uvijek primate nove članove. Još uvijek, mi zapravo stalno primamo nove članove, iako kažem, imamo ovu natjecateljsku skupinu, novi ne dolaze kod njih, jer ne mogu oni pratiti te napredne tehnike, ali se priključuju ovoj mlađoj skupini gdje su i početnici. Iako ako stari dođu kandidati, naravno da ih nećemo staviti kod ovih najmanjih, oni će kao početnici ipak biti u ovoj naprednijoj skupini, ali s njima će se onda posebno raditi. Pa ja sad treniram parterašku disciplinu, grappling bez kimona. To je slično kao hrvanje, samo što imaju još i rušenja i gušenja i poluge. Natječem se isto u toj disciplini i trening sada je malo lakši i radimo takozvanu tehniku berimbolo. Nisi sama, dakle nisi jedina na treningu? Ne, ovdje nisam, u stojkaškim disciplinama jesam, znači u kickboksu i u boksu jesam jedina cura u klubu, a ovdje nisam imala još par cura, a to mi je drago i volim trenirati sa ženskama, ali više volim sparirati kad su borbe neke sa muškim partnerima, sparim partnerima jer su čvršći i sve i onda, tako da, ali drago mi je da ima cura još u klubu. Pa rekla bih za sebe da uvijek može bolje, ali sam zadovoljna na svoje uspjehe u ovoj protekloj godini i onim tamo prije godinama. Nadam se da će ova 2014. biti još uspješnija ili uspješna kao 2013. Zadovoljna sam na svoje uspjehe u svim disciplinama i željela bih tako nastaviti. Koje su sve to discipline? A discipline, osam disciplina, znači od ovih parteraških grappling i jiu-jitsu u konkurenciji kimona i bez kimona, onda MMA, to je Ultimate Fight, onda kickbox, boks klasični, Muay Thai, znači tajlandski boks, full contact i K1. I u čemu si najbolja? Pa ne znam, sad ne bih rekla da sam najbolja ni u čemu, ali po skorovima bi rekla da sam najbolja u MMA u Ultimate Fightu, jer tu nemam do sad nijednu poraženu borbu, nijednu izgubljenu borbu, tako da. Je, boks mi je najnovije, treniram od prošle godine, od 4. mjeseca, sad se spremam baš za 2 tjedna, imam prvenstvo Hrvatske, to će biti negdje dolje na moru, još nisam sigurna gdje, nadam se ostvariti dobar rezultat. I vidjet ćemo kako će to ići. Naporno treniram i željela bih nastaviti u tom sportu i dalje. Ajmo se osvrnuti na 2013. Što si ti to sve osvojila u prošloj godini? A u prošloj godini bilo je stvarno puno titula i šla sam na puno. Prošla godina mi je bila najuspješnija do sad. Bila sam stvarno na puno natjecanja, osvojila sam dosta odličija. Mislim, uvijek može bolje, ali zadovoljna sam. A najuspješnije natjecanje protekle godine mi je bilo u Splitu, gdje sam bila trostruka svjetska prvakinja u grapplingu, u konkurenciji kimona i bez kimona i u MMA, u mješovitoj borbi. To mi do sada bilo najdraže natjecanje i željela bih tako nastaviti dalje, a od ovih natjecanja bila sam prvakinja Hrvatske u Muay Thaiju, vice prvakinja u kickboksu, brončana u boksu, prvakinja Hrvatske u grapplingu, kimono i bez kimona, istočna europska prvakinja u jiu-jitsu s kimonima. Evo sad smo bili baš proteklog vikenda na tom natjecanju gdje sam ponovila isti uspjeh, drago mi je zbog toga i eto. Pa ja bih rekla da granica nikad ne postoje i da se uvijek mogu boriti ako jesu neke. Meni je san doći u neku svjetsku jaku organizaciju što se tiče MMA, Ultimate Fighta. A ovo sve mi pomaže, ovi svi sportovi discipline sa strane mi pomažu da razvijem više tu MMA vještinu. I ne znam, voljela bih stvarno u tom nastaviti i biti uspješna, to mi je životni san i nadam se to postići i rekla bi da sam svoje ciljeve već neke i uspjela ostvariti i sad mi je zbog toga jako drago. Isto tako, sve ovo što si napravila u 2013. godini prepoznali su i preko bare. To mi je drago, stvarno, što je neko prepoznao. Taj trud, ne bih rekla talent, ali trud, marljivost, rad, upornost. I drago mi je što su to vidjeli. Evo, sad bih se tim putem željela zahvaliti Koralu, Europi, i Duo Makiju. I stvarno mi je drago, željela bih se zahvaliti njihovim voditeljima, tim vlasnicima. I ne znam, stvarno mi je drago i veselim se toj budućoj suradnji s njima. Sad su mi oni sponzor i nadam se da će suradnja teći uspješno i da će se sve poklopiti. I super.
Hvala ti puno. Hvala vama.